Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite Svijet ljepote HR. Bok svima, ja sam Ela Dvornik, a vi i dalje klikajte na svijetljepote.hr. Različiti kozmetički uređaji, preparati i tretmani učinkovite su metode koje vrlo često koristimo kako bi riješili određene estetske probleme i postigli željeni lijep i njegovan izgled. Nedovoljna cirkulacija i starenje stanica uzrokuju nedostatak kisika u koži. Našom današnjom beauty pričom iz Zagrebačke poliklinike Poliderma upoznali smo Oxy System, uređaj svjetski priznate tvrtke General Project, koji koristeći toliko potreban kisik na izniman način njeguje, pomlađuje, regenerira i revitalizira kožu. Uređaj Oxy predstavlja najveću inovaciju na području primjene kisika i abrazije kože. Svrha tretmana je da se ukloni umoran izgled kože, da se očiste pore, sitne nepravilnosti i da se pruži kisik u svrhu pomlađivanja kože. Važno je naglasiti najznačajniju karakteristiku ovog uređaja, upotrebu kisika u koncentraciji od čak 95%, što ga razlikuje od brojnih uređaja na beauty tržištu. Ostali uređaji ne mogu se uspoređivati zato što nemaju direktni kontakt primjene kisika na kožu, koriste kisik iz rezervoara koji je ostao, koriste ga u znatno manjim koncentracijama 10-20%. Tretman traje 45 minuta, sastoji se od nekoliko faza i započinje abrazijom kojom se uklanjaju mrtve stanice kože, čime se omogućava dublja penetracija kisika u kožu. Potom dolazi do ubacivanja kisika, hranjivih sastojaka kroz kožu u svrhu revitalizacije, znači jedna vrsta mezoterapije sa kisikom i hranjivim sastojcima. Slijedi vakuum masaža koja dodatno stimulira proizvodnju kolagena, te dubinski hrani kožu sastojcima obogaćenim kisikom. Zadnja faza tretmana je raspršivanje kisika po površini kože. Znači, iznimno ugodan tretman, opuštajuć, nema nikakvih tragova crvenila, oporavka, ne komplikacija. Tretman uređajem Oxy System neagresivan je, potpuno bezbolan i namijenjen klijentima starijim od 30 godina svih tipova kože. Rezultati su trenutni i svakim sljedećim tretmanom sve vidljiviji. Naravno, broj potrebnih tretmana razlikuje se od očekivanja i želja. Zavisi da li želite ukloniti manje nepravilnosti, samo osvježiti lice. Ovisno o tome, treba od 1 do 3 tretmana, iako može broj biti po potrebi nešto veći od preporučenog. Nakon svih pozitivnih saznanja, nije nas začudilo kako se za tretman uređajem Oxy System odlučila i glumica Olga Pakalović. Konačno sam došla na red, znači nakon trudnoće, nakon poroda, nakon neprospavanih noći, nakon promjena na koži, znači dobila sam te sunčane pjege, vidjela sam da je koža krenula nekako mijenjati se. Oxy mi se čini sasvim primjeren tome zato što radi s kisikom i nešto što će u svakom slučaju ubrizgati moje koži neku svježinu. Koja su Olgina očekivanja? Vjerujem da će mi osvježiti kožu, učiniti je mekšom, učiniti je sjajnijom, da ću se ja bolje osjećati jer ću dobiti i s tim tretmanom puno iza sebe kao žena na nekakvom i psihičkom nivou. Vjerujem doktoru Kaliterni da radi pravu stvar i da je taj aparat odličan. Nadam se da će svim mojim sitnim nedostacima pomoći da mogu ljepše stariti. Olga se prepustila užitku i nije skrivala osmijeh na kraju tretmana. To je kao neki spa i za dušu, i za tijelo, i za lice, i za sve. Osjećala sam se vrlo opušteno, ugodno. Vjerujem da je takvo i lice. Uvjerili smo se, zdrava, lijepa i njegovana koža dokaz je uspješnosti tretmana uređajem Oxy System. A mi vam za kraj najavljujemo nove zanimljive reportaže i priče iz Poliklinike Poliderma sa Olgom Pakalović u glavnoj ulozi.